izbaci. Ali čekaj, kako ćemo ovu vodu sad izbaciti? Izbaci Franc sa onim svojim motorom. A, jel vidiš? Ovaj raj. A? Dobro, okej, okay, hvala. Je tako da je ono kada voda bila. Znaš, ovdje ti jutro kad tu ja sam se očinio, isu se ti voda. A dobro je to, to će se urediti. Na kraju dnevnika ponovit ćemo važnije vijesti. Slavko Linić, Rijadio, Josip. Bardao zaredo, gospodarstvo, slavi. Umro glazbenik Miljenko Prohaska. Vrijeme sutra, kiša i gustavi, samo unutrašnjosti. Na Jadranu, umirana i jaka bura. Kršćanina, čovjeka. Svoje uporište treba imati utemeljeno u osnovici kršćanstva, a to je opraštanje. Iako volim ovo, volim ovaj zrak. E, otišao sam od kuće, aj pa ćemo sutra vidjeti u 11 sati. Da. Grigurevićevi novi brodski padovi, a što će goriti isto. Negdje će to zapaliti neko. To je sve otišao. Dobra, dobra scena. Bog. Lisa. Da. To je bilo to i jeba, to mislim. Cesta je bila skožava. Ubez mene neće. Sad on. I kao dole sve po planinu isto ono, ne? Lep šta. Ne, ovo mislim da čakaju tamo. Svi vide mi ja tamo. Najgore koji su najbali. Pogledajte gdje je bila voda. Da, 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 da. Neko doći. I tamo gdje je njegova kuća od ovog našeg svema autobusa i Idelića. U njega je u donjoj etaži bilo 2 metra vode. Ne, a šta je ovo? Ovo je farma neka ili šta je to? To je kuća. Matijasova kuća. Matijasova kuća ovoga što je stalo namjeta. Njegova kuća je. Znaš ono što on govorio stalno, njemu će doći do nasipa, ne može doći i još toliko, još pola metra, nema pojma. Opće. Sava je bila kod nas za metar veća nego što se u zadnjih 120 godina najveći vodostaj izmjerio. A da je Sava izlila da nismo obranili od četvrtka do subote dok je prijetila, ovdje bi bilo još 3 metra više vode. Znaš ono, onaj film Vodeni svit, mi se prilagođavamo za tome. I meni nije jasno da ovi ljudi neki neće otići, to mi nije jasno. Evo, Ivinja, sad je gotovo, sad pada voda, sad pogotovo neće. Sad onim višnim cestama gore idemo traktorima i negdje mogu auto. Šta je ovo? Ovo je... To je od Ive sve. To je Ivino sve. Odšao. Na naše gudače. Dva metara u vodi bila. Kaj će se povući to? Šta je to? Sutra. Krenilo. Ali malo sutra. Da nam kuće potpuno ostanu suhe, treba će još 4-5 dana. A ovo će biti dalje vode jer ovo je najniže. A to nisi je udajiš ovim? A gdje dok me je voda bila? Bože, kroz cijelu onu ulicu, ako možeš izaći na ulicu. Dvije dalmatinske palme, izlazi. Pamaljevce i poplavljene. Vidiš koliko na spomenika bilo. Što je izokrenut. Prije 4 dana sam čamcem razdijeli smo dijeli kraju, naletili na njega. Kad nas je bacio uzrat, je. On je bio u vodi, nije ga niko vidio. I okrenuli ga kontra. Thank you.
čarga! Gdje je čarga? Idem! Sa braće Koturića. Ko je to mjesto? Domaljeva kuća braće Koturića. Ajmo i mama, vidiš, ona ovaj čuva kuću. Ona je napuštena. Ivo Gregurević je ovaj Zadro što je stalno bolestan. Koja je stric u redu poplava koju ti preživljavaš? 1933. To je Šerpa u otaci. Možda Šerpa u otaci. Bye, boss, no!